Sastanci sa predstavnicima delegacije Venecijanske komisije koja boravi u našoj zemlji, a kako bi pomogla rješavanju pitanja izmjena izbornog zakona, nastavljeni su i danas. Nakon što su sinoć obavljeni razgovori sa HDZ-om, današnjim pojedinačnim sastancima prisustvovali su predstavnici SDP-a i DF-a, SNSD-a i SDA. Najviše interesovanje venecijanski eksperti pokazali su za mogućnost iznalaženja, kako kažu, srednjih i privremenih rješenja kako bi se izbjegla moguća kriza. Ekspertima Venecijanske komisije predočen je i stav SDP-a i DF-a koji se trenutno nalazi u parlamentarnoj proceduri. Jedini je živi prijedlog, a za koji oni vjeruju da bi riješio nastalu krizu. Oni su naravno tražili da li mi pristajemo na neka srednja rješenja, neka privremena rješenja kako bi se izašlo iz ove krize. Naravno da pristajemo na rješenja koje će pomoći da se država izvuče iz krize, ali poštujući naravno uz principe koje determinira federalni ustav. Ukoliko se krene u demontiranje federalnog ustava, dakle, onda bi trebalo razmotriti i ostale principe, trebalo bi onda čitav proces i čitav ulogu Doma naroda i ovlasti Doma naroda ponovno razmotriti. Jutros je razgovarano i sa predsjednicom Centralne izborne komisije Irenom Hadžiavdić, a ostali učesnici sage oko izmjena izbornog zakona moći će iznijeti svoje mišljenje već sutra. Planiran je još jedan sastanak sa ekspertima političkih partija, predstavnicima Ustavnog suda te kolegijumom parlamenta Bosne i Hercegovine.